libra Leona. A dobro mi je. A dobro mi je. Daj, da, daj. To ten drugi dijel. Ten drugi dijel. To je man kao. Čo? Drugi dijel pesmi. Zaspivaj tu jednu strofu. Čakame na njeljeru, u dječenci predatujem djeceru. Otovija anda, ali ilega zba, gdje se ljuči kandu, gdje se ljuči kandu. Ja već imam, sad ti. Dobre. Dobre, ja. Vidi, budi me.